Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme govoraše Isus svojim učenicima: Napravite sebi prijatelje od nepoštena bogatstva, pa kad ga nestane da vas prime u vječne šatore. Tko je vjeran u najmanjem, i u najvećem je vjeran, a tko je u najmanjem nepošten, i u najvećem je nepošten. Ako dakle ne bijaste vjerni u nepoštenom bogatstvu, tko li će vam istinsko povjeriti? I ako u tuđem ne bijaste vjerni, tko li će vam vaše dati? Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Sve su to slušali farizeji, srebroljupci i rugali mu se. On im reče: Vi se pravite pravedni pred ljudima, ali zna Bog srca vaša, jer što je ljudima uzvišeno, odvratnost je pred Bogom. Hvala Isuse Marija, braćo i sestre, u današnjem evanđelju Isus govori o bogatstvu. Isus govori također o vjernosti i kaže direktno: ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Materijalno je nešto s čim živimo u ovome svijetu i ne možemo bez njega, ali također nešto što može dovesti u opasnost naš odnos s Bogom, što može dovesti u opasnost i naše spasenje. I zato je vrlo važno da danas evo potaknuti ovom evanđeljem, da razmislimo kakav je naš odnos prema materijalnom. Materijalnost nas može zarobiti, možemo reći naš cilj, naš smisao života može postati samo gomilanje materijalnog. I naravno to je jako loše. I ako iskreno pogledamo na svoj život, na život čovjeka, onda vidimo da često ljudi zbog materijalnog, zbog ne znam, nešto više novca, zbog nešto više imanja, su spremni učiniti jako velike stvari, ne znam, ne prospavati noć, otputovati na drugi kraj svijeta i slične stvari. A kada je u pitanju naša vjera, kada je u pitanju odnos s Bogom, tada nam je puno teže probdjeti noć, otputovati na neke duhovne obnove, duhovne vježbe ili uložiti vrijeme i snagu. No Isus želi danas da razmislimo o svojim prioritetima. Evo, materijalno može jako dobro služiti. Neko ko posjeduje materijalno bogatstvo može također se s njim služiti za širenje kraljevstva Božjega. Može pomagati ljudima koji ga nemaju. Može pomoći siromašnima. Drugi dio o kojem Isus govori je govor o vjernosti. Kaže: ko je vjeran u najmanjem, vjeran je i u najvećem. Ko je nevjeran u najmanjem, nevjeran je u najvećem. Vjernost je nešto što je samo po sebi vrlo važno, vrlo vrijedno u bilo čemu. I Isus naglašava potrebu vjernosti. Evo, vjernost je obdržavanju Božjeg zakona. Vjernošću obdržavanje onoga na što nas je On pozvao. Vjernost u ljubavi prema njemu i bližnjemu. I mi često ljudi tu imamo problem s tim da kalkuliramo. Ali ako ljubim Boga, ako mi je stalo do bližnjega, onda ću pokušati svaki trenutak dana, svaki trenutak, svaki kontakt sa osobom, svaku riječ, pokušati činiti da sve to činim na Božju slavu, da se ne dogodi da mi razdvojimo vrijeme, ne znam, ujutro kad se probodim, pomolim se, izmolim jutarnju molitvu, ali onda, ne znam, do ručka zaboravim na Gospodina i provedem vrijeme onako kako meni paše, kako ja hoću. Važno je sve to činiti u suradnji s Bogom, jer On je u konačnici onaj koji nas želi dovesti do spasenja. On je onaj koji nam želi dati sreću, ne samo na ovoj zemlji, nego vječnu sreću.